znači sva četiri primjerka mora potpisati roditelja. To je mama roditelja. Tako da. Ja sam prva godina medicinsko-laboratorijske dijagnostike na Zdravstvenom veleučilištu u Zagrebu i stvarno mi znači ova stipendija od županije, pošto nisam dobila dom, tako da plaćamo stan. Što je stvarno u ovo vrijeme skupo, tako da će nam županija i ova stipendija jako puno pomoći. Student medicine 6. godine sada, pa naravno da znači ovo stipendija sigurno, vidimo da cijene svuda rastu, ima sve više prakse po okolnim bolnicama, treba i za gorivo i za sve, tako da zasigurno da znači. Treba popuniti sa dobrim liječnicima, tako da vjerojatno se vraćamo ovdje. Da. Volite taj posao, čim ste upisali? Normalno. Bez toga mislim da ništa od medicine, da, bez ljubavi, tako da, eto. David Palijan, 3. godina medicine. Isto ova stipendija jako puno znači. Kao što smo čuli, gorivo je poskupilo, stanovi su poskupili i život je sad u Zagrebu malo ipak kompliciraniji. Jako sam zahvalan na pruženoj prilici, na dobivenoj prilici i zasigurno ćemo ostati na području grada Bjelovara, nove bolnice i trebat će dobrih liječnika. Studiranje ide dobro prema planu? Ovoj godini ide savršeno. Neka tako i ostane, živjeli. Nadamo se. Hvala.